Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Potres jačine 4,1 stupanj po Richteru pogodio je noćas oko 1 sat Banja Luku, a osjetio se i u Novoj Gradiški. Prema podacima Europskog seizmološkog centra, epicentar je bio 28 km sjeverno od Banja Luke i 17 km južno od Bosanske Gradiške. Intenzitet podrhtavanja u epicentru iznosio je 6 stupnjeva Merkalijeve ljestvice. Mnogi su u strahu izašli na ulice, kako nam javljaju iz Nove Gradiške. Potres se osjetio i kod Siska i Kutine, pa sve do Požege. Trajao je nekoliko sekundi, a još nema podataka o eventualnim oštećenjima. Potres se do 3 stupnje Merkalije-Kankalije-Sebriga ljestvice, ljudi ne mogu ni registrirati. Registriraju se izmografi, precizni instrumenti, neke životinje, recimo psi, kolibri, ribe, šišmiši i tako dalje. Ali ti potresi nisu zabrinjavajući. I područje intenzivnih potresa u Hrvatskoj je Dubrovačko područje, područje oko Zadra, Šibenika, Splita i tako dalje. Ovo su nešto mirnija područja, svakako u svakom području može biti potres, ali nema potrebe za bilo kakvu paniku. To su manji potresi smirivanja tla i tu nema nikakvih problema. Iako je zima svoje pravo lice pokazala tek prije nekoliko dana, zimski uvjeti na cestama nastupili su mnogo ranije. Upravo na tu temu danas je progovorila i policija, upozoravajući nesavjesne vozače na obveze korištenja zimske opreme prema Zakonu o cestovnom prometu. Inače, obveza korištenja zimske opreme nastupila je 15. studenog i traje do 31. ožujka, no unatoč tome nerijetko se dogodi da snijeg, poledica i niske temperature iznenade vozači. Pod zimskom opremom podrazumijevaju se zimske gume na sva 4 kotača M plus S ili ljetne gume s najmanjom dubinom profila 4 mm i s lancima pripremnim za postavljanje na pogonske kotače. Turistička zajednica grada Slavonskog Broda predstavila je jučer rezultate istraživanja o tome koliko Brođani i turisti poznaju turističku ponudu grada, koliko im je prepoznatljiv vizualni identitet i koliko ga koriste, te što smatraju da su najveće prednosti ponude grada. Rezultati između ostaloga govore da Brođani te lokalne ustanove prepoznaju vizualni identitet grada, no da ga vrlo slabo koriste u poslovanju i pritiskanju promotivnih materijala. Čelnici turističke zajednice kao cilj imat će u narednom razdoblju nastavak promocije najvažnijih turističkih potencijala Tvrđave, Rijeke Save te Ivane Brlić-Mažuranić. Cilj poslije ove ankete je malo više pozornosti dati na brendiranje i održati jedan sastanak negdje već u drugom mjesecu sa našim ugostiteljima, sa turističkim djelatnicima, sa agencijama, pokušati ih, hajmo reći, pod navodnicima nagovoriti da se što više koristi ovaj brend, jer mislim da su studenti uložili dosta truda i dao jedno lijepo vizualno rješenje koje predstavlja grad Slavonski Brod. Košarkašice Broda na Savi u susretu 8. kola A2 Lige Sjeveroistok u dvorani Vijuš ugostile su vodeću i neporaženu Požegu. Kako su gošće daleko najkvalitetnija i najbolja ekipa u ligi, to su potvrdile i nakon 40 minuta igre protiv Broda na Savi, kojeg su nadigrali s 84-58. U susretu između košarkašica Broda na Savi i vodeće Požege neizvjesnost je bilo samo u prvoj četvrtini, nakon koje je bilo 21-21. Kada je gostujući trener Vlado Engelman razbudio svoje djevojke, one su počele igrati te su u drugu dionicu dobile s 31-9. U nastavku su oba trenera priliku dala i ostalim igračicama koje manje igraju, tako da su gošće upisale još jednu pobjedu u nizu. Irena Kolesarić je sa 16 bila najučinkovitija kod domaćih, dok je prema običaju u sastavu Požege najbolja s 21 poenom bila Kristina Soldo. Mogu reći da smo mi kao ekipa, mislim da smo dobro odigrali, pogotovo da smo dobro otvorile tu prvu četvrtinu, ali svaka čast protivnicima, oni su najbolja ekipa i eto, ja se iskreno nadam da ćemo mi iz ovog povući neku pouku i da ćemo eto, svoje drugo mjesto protiv Indije i Podravce da ćemo dobiti, da će to ići sve dobro.
Do kraja dana bit će oblačno vrijeme, a moguće i povremeni snijeg. Vjetar većinom slab sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura zraka od -6 do -1 Celzijev stupanj. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.